potpisan memorandum sa reprezentativnim, znamo da su djelatnici pravosuđa u štrajku, kako to sve skupa komentirate? Kao što sam već nekoliko puta rekla, ponovit ću, dakle, nije dobro kada se pregovara na ovakav način, nije dobro kada se pregovara sa svakom službom unutar određenog sektora zasebno, nije dobro kada to radi premijer osobno i potpuno, kako da kažem, eliminira sve druge aktere iz tog procesa, nije dobro da se stvari nisu unaprijed dogovorile na gospodarsko-socijalnom vijeću oko načina na koji će se sklapati novi kolektivni ugovori. I ono što je posljedica svega toga jest da premijer na ovakav način unosi razdor unutar sektora i različitih službi unutar sektora, te da u potpunosti privatizira proces kolektivnog pregovaranja, što u konačnici će dovesti do slabljenja ono malo institucija koje u tom procesu imamo, a ujedno i slabljenja zapravo pozicije sindikata. Ja smatram da to dugoročno izuzetno loša politika, da ona vodi u jedan autoritarni model gdje je premijer taj koji uoči problem, možda ga prepozna i ako da, on donosi rješenje, a ne one institucije i one organizacije koje u svakom demokratskom društvu postoje da bi se poboljšavao položaj radnika unutar nekog sektora, i to zajednički, dakle ne posebno pregovarati sa svima. Ovo je jedan pristup po meni divide et impera, dakle podijeli i vlade s njima, gdje se namjerno zapravo i stavlja u konfrontiranu poziciju različite službe unutar jednog sektora. Štrajk na sudovima je dalje traje, ali čini se da nema sluha za njih. Dakle, ja ću naglasiti, a i moji kolege su prije rekli, dakle, pozicija ljudi koji rade na sudovima, i to na esencijalnim, isto tako, radnim mjestima, dakle, kao što su zapisničari, zapisničarke, ali i sve do sudskih savjetnika ću reći, te plaće su izuzetno male, izuzetno neatraktivne, velike odljev ljudi iz sustava, a bez njih sustav ne može funkcionirati. Dakle, u zemlji u kojoj je povjerenje građana u pravosuđe najniže u EU, ovoj vladi je trebao biti prioritet apsolutni da stvori dobre uvjete rada da bi minimalno na toj razini sudovi mogli vršiti onu funkciju koju društvo imaju. Nažalost, to se ne događa, problemi se ne prepoznaju i ono što imamo sada pred našim vlastitim očima, vidimo daljnje urušavanje pravosudnog sustava i vidimo potpuno urušavanje zdravstvenog sustava. Hvala.